Nevrijeme rušilo stabla u Zaprešiću i okolici. Pune ruke posla imali su vatrogasci. Letio i krov plave zgrade. Donosimo izvještaj radova sa županijskih cesta u okolici Zaprešića. Samir Toplak najavio utakmicu s Istrom. Danas počinju Dani Oroslavlja. Saznajte što vas očekuje. Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Strašno nevrijeme, praćeno olujnim vjetrom i tučom, poharalo je sinoć Zaprešić i okolicu. Veća šteta u vinogradima i poljoprivrednim zemljištima srećom nije zabilježena, dok su vatrogasci najviše posla imali sa porušenim stablima. Veliku opasnost uzrokovalo je krovište na plavoj zgradi na terminalu, koje se nošeno vjetrom umalo srušilo. Građani su nezadovoljni jer smatraju da se opasnost mogla izbjeći da je krovište sanirano na vrijeme. Čujem lomove, lima, padanje lima, strah od novih poplava koje su već bile i 24. i 25. Moram reći da su oni nekako i reagirali, ali ne dovoljno da bi se desilo ovo danas i jučer, zapravo u negdje oko 9 sati, lom i krš. Sad vidio sam da je bila i policija tu, da su radili neke zapisnike. Ja molim i predstavnike koji tu rade, koji sad evo tu, ovo tu, oni su nama skinuli, evo vidite ovo. Ja je molim, ne možete dvojca raditi, gle, ovo je ogromna kvadratura, ovo je velika količina. Pokušajte nekako napraviti to, kad radite, onda završite to rad. Pa intervencije su bile, znači, tehničkog tipa. Imali smo, prva intervencija je bila dojava požar kuće, hvala Bogu, nije kuća gorila, sve je prošlo u najboljem redu. Ostale tehničke su bile tehničke intervencije, drva na cesti, prevrnuti krovovi, znači izvrnuti na drugu stranu. I ono što je, znači, drva na cesti koja smo morali uklanjati, koja su bila preko cesta, zapriječili su put autima ljudi da bi mogli uopće maknuti se od svojih kuća. Mi smo imali 5 intervencija, ali ne možete se samo vezati na taj broj, jer usput do intervencije ste imali najmanje 6-7 intervencija koje ste rješavali. Moram se zahvaliti ovim putem dobrovoljnim vatrogasnim društvima i samim građanima koji su nam pomogli riješiti intervencije, jer mi, nažalost, sami ne možemo, ipak to je bilo jako veliko nevrijeme. Još jednom im hvala, velika. Posla je bilo i za DVD Šenkovec, gdje je vjetar također rušio stabla. Jedno takvo srušilo se na automobil u Harmici i ozlijedilo jednu osobu, dok je u Prudnicama srušen orah u neposrednoj blizini obiteljske kuće. Evo, kako je počelo sve? Jako iznenada. Tako da smo pobjegli svi u kuće, onda smo iznutra gledali van, onda sam vidjela lepo kako se meni orah prevrnuo. Kakav je to bio vjetar? Ja ga ne znam opisati, ja to još nisam doživjela, da je sa svih strana, sve je bilo okolo svjetlo ili je bilo bijelo i na momente. I i onda te tuče dio, pa kiše, Montesora se već u tom prvom naletu se samo polegnu, ne, poruši. Imali smo 4 intervencije, to je bilo gdje je stablo palo na jedan auto. Dosta ga je oštetilo, mislim da je čak i čovjek povrijeđen, završio na hitnoj u Zagrebu. Onda smo imali u Drenju isto tako jedno veliko stablo je palo na cestu, isto je zatvorilo promet, pa smo onda imali prema Trsteniku gore, to je iz Prigorja prema Trsteniku, isto stabla. Većinom su stabla bila i evo sad su dečki još na jednoj intervenciji koja se po noći srušilo jedno veliki jedan orah isto na cestu u Žumberačkoj u Prudnicama. Županijske ceste svakoga ljeta rade na održavanju i obnovi prometnica i okoliša. Radovi na području Zaprešića i okolnih općina u nadležnosti su nadcestarije Zaprešić. Trajanje radova predviđeno je do 15. studenog 2017. godine, a mogu se obavljati i van navedenih rokova ukoliko to stanje cesta i vremenske prilike dopuštaju. Nadcestarija provodi redovno održavanje državnih, županijskih i lokalnih cesta. Redovno održavanje obuhvaća sve radove koji se kontinuirano obavljaju tijekom većeg dijela, a u svrsi su trajne zaštite svih sudionika prometa. Do 15.11. je predviđeno trajanje, ali ukoliko to dozvole vremenski uvjeti, znači moguće je da traju i do kraja 12. mjeseca radovi.
Sve ovisi o vremenskim uvjetima i kada vlasnik proglasi početak zimske službe. Cestarija Zaprešić odgovorna je za područje općina Bistra Brdovec, Dubravica Jakovlje, Luka, Marija Gorica, Pušća i područje grada Zaprešića. U Zaprešiću, na križanju državne ceste 225 i Savske, predviđeno je asfaltiranje i frezanje kolnika i predviđeno je trajanje radova je nekakvih desetak dana. Na državnoj cesti D1 traje strojno krčenje grmlja i šiblja matilicom i predviđeno je zamjena nekakvih 60 komada poklopaca oborinske odvodnje kod Westgate-a. Onda u općini Dubravica izvršili smo frezanje, to jest hrapavljenje kolnika koje radi sprečavanja sklizanja. U općini Marija Gorica izvršili smo strojnu košnju trave i zamjenu oštećene prometne signalizacije. U općini Brdovec planira se asfaltiranje i krpanje udarnih rupa. U općini Pušća znači, postavili smo vertikalnu prometnu signalizaciju i planira se još znači, izrada horizontalne prometne signalizacije. Znači, u općini Jakovlje izvršili smo ručno asfaltiranje kolnika po nalogu znači, nadzorne službe i planira se još postava turističke signalizacije. Rok za izvođenje je tjedan dana. I u općini Luka je u tijeku strojna košnja trave koja se planira završiti u sljedećih 5 dana. Unatoč ljetnim vrućinama koje radnicima otežavaju radove, ne očekuje se probijanje rokova. A ako ga i bude, neće trajati dulje od nekoliko dana, predviđa i županijskih cesta. Samir Toplak i njegova momčad sutra igraju protiv Istre u petom kolu HT prve lige. Nakon odigranih 4 kola, Inter je na odličnoj 4. poziciji i s opravdanim optimizmom očekuju sutrašnju utakmicu. U Rudešu smo odigrali pametnu utakmicu, jako pametnu, točno onako kako smo se dogovorili, bez srljanja, a opet kad smo došli u posjed bili smo mi kontrolori igre, to je bilo jako bitno. Protiv Istre očekujem sličnu utakmicu, zanalizirali smo ju sad protiv Lokomotive, također daju, oni imaju dosta novih igrača, daju dosta prostora za igru i ako prenesemo u spas igru na njihovu polovicu, tu ćemo imati dovoljno posjeda. Tako da očekujem takvu utakmicu i odlučnost mojih igrača da tu utakmicu dobijemo, jer stvarno bi nas to onda odvojilo od dna i imali bi dobar zalet za budućnost. U 5 dana pregrž događanja koja započinju već danas. 10. po redu manifestacija Dani grada Oroslavlja od 11. do 15. kolovoza ugostit će brojne poznate glazbenike. A za one koji nisu zainteresirani za koncertne programe, tu su radionice, kazališne predstave i izložbe. Dani grada Oroslavlja slove za najbolje u ovom kraju, govori nam to direktorica turističkog ureda. Zabavni program započinje danas u 19 sati kada će nastupiti Boss Band, a nakon njega atmosferu će dodatno užariti koncert Ivana Zaka. Drugi dan manifestacije bit će još bogatiji jer nas osim benda Opće opasnosti očekuje i edukativni program. U subotu nas očekuje znači, likovna kolonija Vlaho Bukovac koja je peta po redu gdje se renomirani slikari, gdje će biti ta sudionici kolonije, to je u Gradskoj knjižnici Oroslavlje. U Domu kulture je dječja radionica na temu Dana grada gdje će djeca crtati orla i grb grada i tako dalje. Popodne nas očekuje u 19 sati 15. vrtna zabava kod Luje Vranicanija s obzirom da je loše vrijeme najavljeno, evo nažalost. Bili smo i prisiljeni preseliti u Dom kulture i naravno onda zabavni program na Oro trgu se nastavlja. Nedjelja će proći u nešto mirnijem tempu uz svetu misu i kazališnu predstavu. Početak sljedećeg tjedna bit će obilježen u sportskom duhu, kada će svoje snage odmjeriti nogometni klub Oroslavlje protiv Lokomotive. U nedjelju nas prezentacija udruga grada Oroslavlje očekuje i kazališna predstava Poštene žene i ekologije u izvedbi amaterskog dramskog kazališta Sveti križ začrtje. 14. nas popodne očekuje nogometna utakmica NK Lokomotiva i naravno Oroslavlje.
Za blagdan Velike Gospe, osim tradicionalnog vjerskog programa, održat će se i svečana sjednica općinskog vijeća. Hvala vam na pozornosti i uživajte u vikendu. Svima koji će na more, sretan put. Lijepi pozdrav!